Dopustite mi, ser. Ali nitko me neće pobijediti. Evo ga počinje, idem ja. Jer ti si pravi Kit. Ti si pobjednik, ti misteriozo, jer ti imaš apsolutno sve. Želite li još nešto, ser? Moramo zaustaviti misterioza, ili on ili mi. Bolje da je on. Idi ti. O ne, ići ćemo svi. Tužni će nas uvesti u dvorac i odvesti do tajne. O, ti se šališ? Pa upravo sam vam rekao što debeli sprema. Ja vas neću voditi. Ja sam kukavica, dakle jesam. Ja sam živ. A sad idem malo odmoriti svoje stare kosti. Samo da vjetar promijeni smjer. Vjetar! Da, slažem se. Vjetar je kriv za sve. Sinulo mi je luka. Vjetar i topli zrak. Da, a da ti malo prilegneš? Pa ne, imam odgovor, razumijete? Tiho i neprimjetno ušuljat ćemo se u dvorac. Pomoću balona. Je, svakako, strašna ideja, samo nemamo balona. Ma napravit ćemo ga od ovih velikih listova. Šuma ih je prepuna. Listnati balon morat će letjeti poput lista, zar ne? Da, i onda padnemo kao list. Najgluplja stvar koju sam ja čuo. Ne ako nađemo vrući zrak. Ludo, a gdje to ima vrućeg zraka? Slučajno u vulkanu iza tvojih leđa. Zategnimo to! Jedan ravno, jedan krivo. Zategnimo to! Buši, to je ono pravo. Jedan ravno, 12 krivo. Opa, došao sam do kraja konca. Oj, baš je smrđi ovaj sumpor. Leti, željče, nebu pod oblake. Tako, ovo ti je najnoviji model za letenje. A ako je prenapeto, ti jednostavno pusti iznutra. Pa hej, ništa ne vidim. Moja sveznadarka kaže da je letenje za ptice. Djeverice, međutim, ne bi smjele upuštati se u to. Nisam nikada prije letio. Ali to je brže od grizanja. Upadaj, Željče! Ovo je tvoja kućica slobodita. Misteriozo će svižnut skroz. Malo žabljih suza, mrvicu smrduljka, bačvu ribljeg ulja, miješati sa starom juhom, malo prezasićene otopine blata, trule bundeve, žlicu ustajalog futra, žlicu ajnpren juhe i onda krokodilovih ljuski za bolji ukus. A na kraju, kao kruna svega, zadnja stvar. Kanta vode u kojoj su brave moje čarape. I to je to. Savršeno čisti bjark koji će dokrajčiti šumetinu. Dužni! Jesi li ikad sudjelovao u pokusu? Bio prethodnica izuma, pionir napretka? Nisi bio, ali nikad nije kasno. Pružam ti zadnju priliku i ti možeš djelovati na sudbinu. Kušat ćeš grozomoran napitak, bit ćeš prvi pas koji će postati eksperimentalni kunić. Uspjelo je! Jar, uspjelo je, danas smo otrovali svjetskog da, a sutra cijeli svijet. Ima jedan mali problem, Zok. Ma nema problema, sinko moj, postoje samo šanse za uspjeh.
Ali kako ćemo se spustiti u unutrašnjost dvorca? Ma nema problema, misteriozo će vas i onako upucati. E pa naprijed junaci. Vozim baloniju, vidim gluboniju, pjevu svim pjesmicu za vas, za vas. Kad visoko letim, na oblakat letim, ja vidim cijeli svijet. Vozim baloniju, vidim glufoniju, pjevu svim pjesmicu za vas, za vas. Visoko u zraku, u mom balonu, ja sretan sam i pjevam u sav glas. Kad sam ja bio mlad, ja sam tako letio. Sad mi fali perija na krilima da me podignu, a i tijelo mi je staro. Ja na to i ne pomišljam. Glufonci dolaze, zračni napad, sredit ću ja njih. Sad se ne osjećam dobro. Mislim da imam aklofobiju. Lagano, treba baciti balast. Gubimo visinu. Lubenice, za bombardiranje. Napadaju nečuveno. Ovo je prevršilo svaku mjeru. I ja ću njih Fantastičan pogodak.